Lokomotiva je ulaskom u treće pretkolo Europske lige postigla svoj najveći međunarodni uspjeh. Nakon 0-0 u prvoj utakmici s Forskom i dugog puta, pred Lokosima je prilika da taj uspjeh učine još i većim. Kako će proći mladići Tomislava Ivkovića, pogledajte ekskluzivno samo na HNTV-u u četvrtak 4. kolovoza od 18:55.